vodim vas u čudnovati svijet. Na jedno mjesto gdje niko ne koristi pametne telefone, gdje porodice nemaju televizore u svojim stanovima, gdje ljudi ne koriste internet, gdje žene nose periku pošto na danu svoga vjenčanja moraju ošišati svoju kosu. Stanovnici ovoga svijeta vuku svoje korijene iz Satmara, regiona koji se nalazi na rubu Mađarske i Rumunjske. U ovom gradiću na dućanima se ređaju mađarski natpisi i mađarska imena, a himna ovdašnjih ljudi je jedna stara pjesma na mađarskom jeziku. Sala kakašmar, mojdmeg virodmar. Zöderdöben, sikmez zöben, sétáloh modár. Sve ovo je dio grada New Yorka gdje žive Hasid židovi pod svojim jako strogim zakonima. Put do ovog čudnog svijeta me vodi iz Floride, mjesta gdje sada živim. Pošto sam ja polumađar, rodom iz Mađarske, točno znam povijesnu činjenicu da tokom Drugog svjetskog rata izgubili smo više od pola milijuna ljudi kada su židovi bili mučki ubijeni u koncentracijskim logorima. Neki od onih koji su preživjeli pakao holokausta odselili su se u Izrael, a neki su došli obamo u Ameriku gdje su osnovali svoja naselja. Ja sada putujem do njih da bi vam mogao prikazati njihov tajanstveni gradić, Satmar. Odmah na početku moram vam priznati da jako rijetko sam bio toliko uzbuđen kao prije ovog putovanja, što sam već pred ove avanture znao da u Brooklynu postoji jedno mjesto gdje su članovi i potomci onih židovskih obitelji koji su preživjeli tragediju holokausta osnovali svoj Satmar, gradića gdje svako čuva svoju tradiciju, zakone i sva obilježja starohebrejskog života iz njihove prošlosti. Dakle, odlučio sam otputovati do njih da sa svojim očima vidim šta je zapravo taj čuveni Satmar. I to je već New York, kako ga svi mi znamo, sa neboderima Manhattana i sa gomilama ljudi koji uvijek žure nekuda. Mnogi samo to vide i to znaju o New Yorku, bez obzira na to da velika jabuka je mnogo, mnogo više od toga što možemo vidjeti na razglednicama. Iako stranci pretežno dolaze baš ovamo, dakle u Manhattan i centar grada, moj cilj je sasvim drugačiji. Putujem do mjesta kuda većina turista nikad neće doći. Poslije aviona i centra New Yorka krećem s kolima u jedno predgrađe Brooklyna koje se službeno zove Williamsburg, ali većina hasidskih židova jednostavno naziva tako naš Satmar. Pa to je to. Napokon stigao sam. Tu sam na granici židovskog okruga. Slika ulica i trgova se u potpunosti promijenila. Prekoračio sam prag jednog drugačijeg svijeta. Baš sam stigao onda kada su se u srcu Satmara završili školski satovi, ulice su preplavljene sa djecom. I ovdje sam odmah zapazio jednu veliku razliku u odnosu na druge dijelove New Yorka. Školski autobusi su isto tako žuti kao i na drugim mjestima Amerike, ali natpisi ovdje nisu engleski. Riječi i rečenice su napisane na hebrejskom jeziku. Još nešto važno, muškarci se ovdje voze sa specijalnim autobusima. Što više, u pravcu Manhattana imaju i posebnu vožnju, ne bih imali prilike nailaziti na žene koje su obučene u takozvane nepristojne hajine. Centar Williamsburga, dakle Satmara, dobro prikazuje činjenicu da Hasid židovi oduvijek su odbacili svakojaku modernizaciju. Oni jako, što više, jako, jako čuvaju svoju tradiciju i svoje zakone. Muškarci nose isključivo crno-bijelu odjeću, a žene periku, pošto svaka žena mora sasvim ošišati svoju kosu na danu svoga vjenčanja. I perika zapravo i to pokazuje svakome da koja žena ima svoga muža, dakle niko drugi ne može udvarati njoj.
Dakle, žene izlaze na slobodno samo u perikama ili u maramama koje prekrivaju njihove glave. Inače, cure u Satmaru se često udaju odmah nakon što su napunile 18 godina i nije rijetko da jedna obitelj ima 8, 9 ili 10 djece. Baš zato sasvim je normalno da na ulicama nailazim na masu žena koje guraju pred sobom dječja kolica. Što je još jako interesantno, točan broj stanovnika Satmara nije poznat ni za same mještane. Ono što se zna, prije nekoliko desetljeća broj ovdašnjih hasidskih židova je bio samo 200-300, a sada ih je zasigurno mnogo više od 50.000. I onda sada o mađarskoj vezi. U okrugu vidim mnoštvo mađarskih natpisa i imena. Na primjer, tu je košer mesnica Satmar, a nedaleko od ovog mjesta nailazim i na prodavaonicu Forkoš, što na našem jeziku znači vuk. U dućanu Forkoš se mogu kupiti vjerske knjige, tepisi i svečane haljine isto tako kao i vjerski suveniri. Cijena ovih produkta je između 20 i 2000 dolara. Ostavljam za sobom prodavaonicu Forkoš, idem do najboljeg restorana koji nosi ime Gottlieb i koji je bio osnovan davne 1962. godine kada je stigao ovamo Zoltán Gottlieb iz istočne Mađarske. Kada ulazim u restoran, odmah nailazim na jela što i mi Mađari jedemo svaki dan. Ima ovdje i gulaša i sarme, pa još i čuvenog mađarskog tijesta sa dinstanim kupusom. Sve to izgleda baš tako kao u mađarskim kuhinjama. Najveća razlika je naravno u tome da ovdje svaku hranu pripremaju na košerski način. A ja sam sve to okusio redom. Tijesto sa kupusom je puno slađe nego kod Mađara, što više, ovo jelo ovdje nude sa kiselim krastavcima, što je za mene više nego neobično. A uz tijesto dobio sam i listić sa nužnim molitvama, od čega ja, zbog objektivnih razloga, nisam ništa razumio, ali barem tijesto sa kupusom je bilo zaista fino. Most important question. What is your favorite food in your own restaurant? Of course I'm getting food. Bogu hvala, imam veliku sreću. Vlasnik gostione Manashe Gottlieb, dakle unuk osnivača Zoltana Gottlieba, je sjeo pored mene da malo popričamo. So we are based on Hungarian food. The reason for that is because my grandfather opened the place. His father opened the place. He came out of Hungary and he started, that's what he knew, Hungarian food. Could you name some Hungarian food, what you have in Hungary? On English, not in Hungarian. No, I help you, okay? Gulas, we have stuffed cabbage, the chicken cutlet that you saw that. We got the stuff that you ate, noodles and cabbage, how you call that? Kaposta štiri. I have to tell you that this is very good, actually. So, do you have any connection with Hungary? So, do you come to us sometimes? I go sometimes when I go to the cemetery Keresztér, I go to other cemeteries, but just a visit, a brief visit for a few days, and then we come back. I went to Budapest, to the Shield over there. Actually, you like Budapest? Yeah. I wasn't there for too long, but I like it. Yes, Hungarian means our heritage. We come from there, but basically what we do over here is just we eat the food that my grandparents ate. Okay, so this is food connects you. Thank you, brother. Yeah, so the food basically connects us to our heritage, to our history. I dok smo mi dobro popričali, gosti su završili sa ručkom, mogu ići platiti. Šta da kažem, restoran Manashe Gottlieba uopće nije jeftin, ali za uzvrat jela su stvarno ukusna.
Poslije tijesta sa dinstanim kupusom košta mi košersku vrstu ovdašnje sarme, a zatim i nudlu sa šećerom. I prvo i drugo je fenomenalno. A kao vrhunski desert imam i poseban dar. Manaša je telefonom pozvao svoju mamu, gospođu Evu, koja je odmah došla do nas i s kojom sam razgovarao ne na engleskom, nego na mađarskom jeziku. Hol tetszett születni? Egerbe. És mire emlékszik Eger? Nagyon szép, és emlékszek a egri bárra, és emlékszek, hogy a emberek jöttek, és nagyon érdekes volt nekem, mert mindenhonnan jöttek emberek nézni a várat, és mink kis gyerekek ott ültünk, és néztük, hogy emberek jönnek, megy szép, nagy basszon. Mióta tetszik itt élni, Éva? 56. Gospođa Eva je jako zlatna žena i moram vam saopćiti da priča mađarski bez bilo kojeg akcenta i tuđeg naglaska. Sokan besilnek it mađarul ebben a regióban? Nem sokan, de besilnek. A fiatalok megtanulják a magyar nyelvet? Nem, egyáltalán nem. Van valaki, akivel Éva tud itt magyarul beszélni? Ja, barátnőmökkel, mindenkivel. Majdnem minden barátnő beszél magyarul. Az, aki annyi éves, mint én vagyok. És tetszik például magyarul olvasni, vagy magyarul... Tudok, nem olvasok majd, de tudok. Opraštam se od restorana Gottlieb, ali na kraju Manaše je još dao meni jedan sasvim neočekivani poklon. I know that you know a Hungarian Jewish song, right? Right. Which one? Szalaka kasmár. Majd meg virad már. Zöldördőben, sík mezőben, sétál a madár. That's great. This is kind of like anthem for correct, you, right? It's our song, yes. Did you sing that openly or do you sing that openly? I sing that not every day, but we do sing it often, yes. The children that learn in the school and that, you know. How do you treat this song? So this is kind of... It's a very, very nice song for us. Yeah, so this is your tradition. Because we pray for the rebuilding of, you know, to go back to the Holy Land. Poslije restorana idem u knjižaru Satmara gdje nailazim isključivo na vjerske knjige, na molitvenike i na takve pripovjetke koje su pisane na hebrejskom jeziku. Ovdje još i kuharice pišu o tome da kako se mora kuhati tako da to bude pristojno jednoj hasidskoj porodici. Inače, vjerski propisi su ovdje toliko strogi da u Satmaru niko ne koristi pametne telefone, samo ovakve stare, takozvane flip-flop uređaje. Isto tako, stanovnici ovoga naselja kod kuće nemaju ni televizore, ni video uređaje, kao teoretično, ni internet ne postoji u Satmaru, ne bih, na primjer, društvene mreže štetno djelovale na zatvoreni svijet hasidskih židova. Ali da vam iskreno priznam, na licu mjesta neki su mi šapnuli da postoje takvi članovi hasidske zajednice koji u tajnosti posjeduju sredstva preko kojih mogu koristiti i internet i modernu tehniku. Dok sam vam sve to ispričao, slučajno sam naišao na jednog starog čovjeka koji baš tako priča mađarski kao i ja. Mi o to tecikit lokni? Ne sam svatvorit.
És sokan beszélnek még itt Williamsburgben magyarul? Nem sok. Az öregek már nincsenek itt, a fiatalok nem tudnak. De egyébként például, amikor a helyi étterembe bemegy, akkor keresi még azokat az ételeket, amiket otthon evett Magyarországon? Paprikás. Paprikás, weiß ich auch, weiß ich. Az a paprikás, az én a támaszból. Ez nincs az már húlom, fel. És akkor kivel tetszik itt magyarul beszélni? Tud még magyarul? Ajánlok egy olyan palit, mint maga vagy magad, beszélek vele magyarul. Akarják tudni, merre felé kell menni, itt megmutatom. Még egy utolsó kérdésem van, amióta eltetszett jönni Magyarországról, 1946 óta. Járt már otthon, járt haza? Ó, mondtam, tízszer Magyarország. Zajednica koja je sačuvala svoju vjeru i tradiciju, koja je preživjela i najveće tragedije, što više, sagradili su svoj svijet u prevelikom gradu New Yorku. Izuzetno mi je bilo interesantno gostovanje kod njih i drago mi je da sam vam mogao pokazati neke tajne ovog čuvenog mađarsko-hasid-židovskog satmara. I dotle je trajalo moje putovanje, jako sam zahvalan da ste putovali sa mnom. Ako vam se sviđa ovaj kratak film, pridružite se mom YouTube kanalu i prikazat ću vam i druge interesantnosti. Ja se zovem Tvrtko Vujić, lijep pozdrav svima!